Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz matematike. Danas ćemo razgovarati o presjeku pravaca, tema za treći razred srednje škole, koja je u ishodu primjenjuje jednadžbe pravca. Znači, prisjetimo se u kakvim sve odnosima mogu biti pravci, odnosno u kakvim sve odnosima mogu biti dva pravca. Mogu se sjeći i njihov presjek je točka. Mogu biti paralelni, u tom slučaju nema presjeka. Ili se mogu poklapati, u tom slučaju sve točke su zajedničke i jednom i drugom pravcu. Imamo li u našem okruženju nekakvih situacija, odnosno primjera, za koje bismo mogli reći da se zapravo radi o presjeku dva pravca. Imamo ih mnogo. Jedan od primjera je upravo dvije ulice koje se sjeku ili dvije ulice koje su međusobno paralelne. Pa krenimo s primjerom. Odredimo presjek pravaca. Grafički je to naravno puno jednostavnije nego računski. Znači nacrtamo jedan pravac, nacrtamo drugi pravac i uočimo da postoji sjecište. U ovom slučaju to je točka s koordinatama 0, 2. Kako bismo to riješili računski? Pa vidimo da imamo dvije jednadžbe pravca. Svaka od tih jednadžbi ima x i y, a pretpostavljamo da ćemo kao rješenje dobiti točku u koordinatnom sustavu koja također ima koordinate x i y. Ako pronađemo vrijednosti tog x i y, riješili smo naš sustav. Već ranije ste radili rješavanje sustava dvije jednadžbe s dvije nepoznanice, pa znate da možete koristiti nekoliko različitih metoda kako biste sustav riješili. Pa mi vidimo da su s lijeve strane znaka jednakosti u obje jednadžbe y, koji su jednaki, a ako su oni jednaki, onda su i desne strane ovih jednadžbi jednake. Izjednačimo te dvije strane i dobili smo jednadžbu samo s jednom nepoznanicom i to je nepoznanica x. Znači smanjili smo broj nepoznanica i možemo preći na rješavanje ove jednadžbe. Dakle, da bismo ju riješili, radimo nekakav standardni postupak koji znamo od prije i dolazimo do rješenja, saznajemo da je x jednako 0. I ako tu taj x uvrstimo u bilo koju od ove prve dvije početne jednadžbe, saznaćemo i vrijednost y. Prema tome, koordinate sjecišta, odnosno presjeka ova dva pravca, je točka S0,2, znači potpuno isto kao što smo dobili u geogebri, odnosno u grafičkom prikazu. Hoće li rješenje biti uvijek isto? Možemo jedan pravac fiksirati, evo ostavit ćemo pravac y jednako 2x plus 2, a drugom pravcu ćemo mijenjati koeficijent smjera i promatrati što se događa sa sjecištem ova dva pravca. Vidimo da kada koeficijenti smjerova nisu jednaki, da dva pravca imaju presjek, a kada su jednaki, onda nemaju presjek. Zatim možemo još malo promijeniti, znači da mijenjamo i koeficijent smjera i odsječak na osi y. I tu vidimo također promjene i na jednadžbi pravca, a i na presjeku ta dva pravca. Znači ono što vi možete napraviti, spojiti se preko ovog QR koda ili preko poveznice na vježbalicu u geogebri, računsko određivanje sjecišta pravaca i pokušati riješiti zadane zadatke u toj vježbalici. A sada bih vas zamolila da probate rješavati zajedno sa mnom sljedeći zadatak. Znači, sljedeći primjer su glasi ovako. Stranice trokuta ABC nalazi se na pravcima. Znači, prvi pravac je x plus 2y jednako je minus 2, drugi pravac je x minus 3y jednako je 8,
I treći pravac je minus 7x plus y jednako je 44. Znači, kako odrediti vrhove ovoga trokuta? Znači, mi pravce znamo nacrtati, to ne bi smio biti nikakav problem i grafički možemo bez problema riješiti zadatak. Molim vas, prepišite jednadžbe ova tri pravca, pa ih pokušajte nacrtati zajedno sa mnom. Zatim x minus 3y jednako je 8. I treći pravac je minus 7x plus y jednako je 44. Vidimo da se tri para pravaca sjeku u tri točke. Znači, pravac A i C sjeće se u točci B, pravac A i B u točki C, a pravac B i C u točki A. Znači, točka A, kao što vidimo na slici, ima koordinate minus 7, minus 5. Točka B, koordinate minus 6, 2. I točka C, koordinate 2, minus 2. Ako ste vični u crtanju pravaca, onda ste vjerojatno gotovi, a ako niste, završite zadatak kasnije. Mi ćemo sada pokušati ovo riješiti računski. Znači, prisjetite se kako rješavamo sustav, znači na potpuno isti način kao što smo riješili i prošli. Ako ovim pravcima damo imena i kažemo da se pravac, da se stranica trokuta A nalazi na prvom pravcu, stranica trokuta B na drugom pravcu i stranica trokuta C na trećem pravcu, onda dobivamo svi zapravo iste oznake na našim slikama. Evo, prvi sustav koji ćemo riješiti da bismo dobili vrh A ovoga trokuta je sustav u kojemu su to pravci B i C. I najjednostavniji način, odnosno metoda kako bismo riješili ovaj ovdje sustav je vjerojatno metoda suprotnih koeficijenata. Tako da jednu od ove dvije jednadžbe pomnožimo sa brojem sa suprotnim predznakom nego što je i dobivamo nepoznanicu onu drugu, a ove se riješi. Prema tome, u ovoj situaciji ja sam izabrala da ću prvu jednadžbu pomnožiti sa 7, a isto tako smo i mogli drugu jednadžbu pomnožiti sa 3. Znači, u ovom našem slučaju riješit ćemo se nepoznanice x, a u onom drugom slučaju riješili bismo se nepoznanice y. Način je vaš, izbor je vaš, ja ne volim velike brojeve, pa sam izabrala upravo ovaj ovdje način. Znači, nakon zbrajanja ovih dviju jednadžbi, izgubimo praktički nepoznanicu x, 7x i minus 7x se poništi, ostaje nam nepoznanica y i njena vrijednost je minus 5. Ako vrijednost y uvrstimo u bilo koju od ove početne dvije jednadžbe, dobit ćemo vrijednost nepoznanice x, koja je u ovom slučaju 7, što znači da vrh A ovog ovdje trokuta ima koordinate minus 7, minus 5. I sad krećemo na traženje, recimo, vrha B. Znači, promislit ćemo koje jednadžbe odabrati da bismo dobili vrh B našeg trokuta. Naravno, odabrat ćemo jednadžbe pravaca na kojima se nalaze stranice A i C. I biramo način kako ćemo riješiti ovaj sustav. Evo, ja sam izabrala tako da ovu drugu jednadžbu pomnožim sa minus 2 i riješim se nepoznanice y. Nakon zbrajanja ovih dviju jednadžbi riješili smo se nepoznanice y i dobivamo jednu jednadžbu s jednom nepoznanicom, a to je x, i vrijednost broja x je minus 6. Ako uvrstimo taj minus 6 u bilo koju od ove dvije jednadžbe, dobit ćemo vrijednost nepoznanice y koji je 2. Znači, vrh B ima koordinate
minus 6 i 2. I na isti način postupamo da bismo našli vrh C. Naravno, uzimamo jednadžbe pravaca A i B na kojima se nalaze stranice A i B. Postupamo opet na sličan način. Rješavamo se nepoznanice x, saznajemo vrijednost nepoznanice y, uvrštavamo u jednu od ove naše dvije jednadžbe, saznajemo vrijednost nepoznanice x i vrh c ima koordinate 2 i minus 2. I vratit ćemo se ponovo na sliku pa da provjerimo je li to zaista tako. Vidimo da je to zaista tako. I time bi naša lekcija bila gotova. No prije nego se rastanemo, zadat ću vam zadatke koje bi bilo dobro da riješite ako uspijete sami. Molim vas, prepišite ih ili ih slikajte ili video ponovo pogledajte na YouTube-u ili razgovarajte sa svojim profesorom ili profesoricom i neka vam zadaju zadatke za koje smatraju da su važni. Dakle, prokomentirat ćemo zadatak 1. Znači, kako ćemo odrediti opseg i površinu trokuta kojima stranice leže na zadanim pravcima? Pa rješavat ćemo isto kao što smo prošli primjer rješavali. Odredit ćemo koordinate vrhova toga trokuta i nakon toga znamo izračunati udaljenost dviju točaka. Ako zbrojimo sve tri udaljenosti, dobit ćemo opseg, a formulu za površinu trokuta u koordinatnom sustavu vjerojatno znate ili ćete riješiti na neki drugi način. U zadatku 2 na isti način dolazimo do vrhova A, B i C i na pitanju na kojem pravcu leži težišnica na stranicu A, moramo odrediti polovište stranice A, znači polovište dužine BC i nakon toga napišemo jednadžbu pravca kroz dvije točke, znači kroz vrh A i kroz polovište stranice BC. Na kojem pravcu leži visina na stranicu BA, znači visina na stranicu A prolazi vrhom A okomito na stranicu A. Evo još tri zadatka. Jedan od ta tri bi mogao biti jako jednostavan, a to je zadatak 5 koji ćete osmisliti sam. Znači, zadatak koji bih rado prokomentirala je zadatak 4 u kojem se traži da odredite realan broj P takav da pravac prolazi sjecištem ova dva pravca. Što znači da ova dva pravca i taj treći pravac imaju isto sjecište. Nadam se da ćete uspješno riješiti zadatke. Kako biste bili sigurni da ste ih uspješno riješili, na kraju videa se nalaze rješenja. Naravno, rješenje za peti zadatak ne postoji, to ćete napisati vi, jer vi ćete biti autori svojih zadataka. Zahvaljujem se i vidimo se nekom drugom prilikom. Doviđenja!